Danas sam htio upozoriti na jedan primjer kako javne nabave funkcioniraju, odnosno ne funkcioniraju u gradu Zagrebu. A radi se o javnoj nabavi za dnevni najam osobnih vozila koje grad Zagreb naručuje. Nekad grad Zagreb naručuje za gradsku upravu, nekad naručuje zapravo i za zagrebački holding, to ide onda preko njih kao središnjeg tijela za javnu nabavu. I pokazat ću neke od tih problema koji su problematični zapravo za financije grada Zagreba iz nekoliko razina. Znači, radi se o javnoj nabavi za dnevni najam osobnih vozila, o natječaju za nabavu dnevnog najma 151 vozila za potrebe gradske uprave. Taj natječaj je raspisan još prošle godine. Međutim, poništen je, navodno, zbog nepotpune dokumentacije. A zapravo ono što se pokazalo kasnije da je bio problem u tom natječaju je bila stavka koja je određivala da ta osobna vozila ne smije biti starija od 7 mjeseci. Ta je luksuznih vozila, dok grad je na neki način i dalje nije ni počela obnova u gradu, veliki su dugovi, a oni se tako rastrošno ponašaju sa gradskim novcem. Ovdje u ovom natječaju za javne nabave isto tako ima nekih vozila poput Mercedesa, C klase, BMW 3, Audi A4 itd. koji sigurno nisu neka srednja klasa ili niža srednja klasa ili niža klasa vozila za neko operativno poslovanje. Tako da ono što je tu problematično, ne samo da ovo poništenje natječaja, mijenjanje isključivo samo ovog uvjeta oko starosti 7 mjeseci i onda ponovno tvrtka Viator dobiva tu nabavu, to ne smrdi iz auta, to smrdi iz aviona. I takve iracionalne troškove, takve nepotrebne troškove ćemo itekako srezati. I tu ćemo isto napraviti uštede na dva načina. Jedan, da ćemo ići konačno u kompetitivne pravne javne nabave, gdje pravila vrijede jednako za sve i nema favorita. I na taj način ćemo uštediti 600 milijuna kuna godišnje ukupno i u gradu Zagrebu i u zagrebačkom holdingu. A s druge strane, nećemo ići u iracionalne troškove, nego ćemo naravno poticati gradsku upravu i na korištenje drugih vidova i javnog prijevoza i bicikla itd. Osim za one operativne poslove za koje je nužno brza intervencija na terenu, kad je riječ o nekim gradskim poduzećima i kad je riječ o nekim uredima gradske uprave. Pa mislim da možete pratiti moje medijsko djelovanje pa i kampanju. Ja se suzdržavam od nekih mega projekata i suludih nekih bajki, a cijelo vrijeme govorim o tome da je osnovna komunalna infrastruktura neadekvatna za ovaj grad. I to je apsolutno nedopustivo za glavni grad u 21. stoljeću. Znači, nedopustivo je da ljudi dalje nemaju javnu vodoopskrbu, primjerice u podsljemenskim naseljima, baš ona koja su stradala u potresu. Nedopustivo je, znači, da oko 40.000 ljudi u ovom gradu nema javnu kanalizaciju u šuri. Kako je to moguće? Znači, to je tehnologija tisućljećima stara, a u glavnom gradu 21. stoljeću to i dalje nije riješeno. A onda da ne govorimo koliko vode curi i kakve će nam to troškove. I sada, mi sada imamo velike troškove zbog vode koje curi iz vodovodnih cijevi, jer trošimo desetke milijuna kuna na električnu energiju da pumpamo tu vodu, a da ona izlazi van.